Govoreći riječi i stihove, prvenstveno poezije koja je nastala umjetničkim izražajem književnih stvaralaca, obilježeno je 2 godine postojanja i rada Tesličkog književnog kluba. Klub je osnovan 6. februara 2018. godine kao sastavni dio Srpskog prosvjetno-kulturnog društva Prosvjeta. Okuplja 20 aktivnih članova, od osnovaca i srednjoškolaca pa do onih najstarijih. Mislim da zaista treba cijeniti ljude koji ostavljaju neki pisani trag, bez obzira da li je to lijepa umjetnost, da li su to stručni ili naučni radovi, jer ljudi koji pišu su na neki način svjedoci jednog doba, znači govore o onome što se dešava, a naravno da je tu i poezija i proza, i poezija za djecu, i ljubavna poezija. Teslički književni klub za 2 godine svog postojanja i rada postao je prepoznatljiv i van granica naše zemlje. Njegovi članovi sa znatnim brojem naslova osvojili su čitav niz zavidnih nagrada i priznanja. U klubu posebno naglašavaju dobru saradnju sa školama i književnicima iz okruženja, ali i štampanje zajedničkog zbornika poezije i proze. Zbornik je 21 autor sa područja opštine Teslić. Zbornik se zove Teslička poetska pamćenja i ima je zapažene rezultate. Jako je lijepa promocija organizovana i možemo da zahvalimo saradnji sa Srpskim prosvjetnim kulturnim društvom Prosvjeta Teslić, koji su i učestvovali u štampanju ovog našeg zbornika. Književni klub Prosvjeta zauzme važnu stranicu u društvu Prosvjeta. Iako mlad po godinama, on daje i već je dao značajne rezultate kako ovdje na našem području, tako i dalje i šire od Teslića. Njegovu snagu čine kako oni stariji koji su svojim perom već ozbiljno utisnuli tragove izraslih književnika, tako i ovi mladi kojima se Prosvjeta naročito veseli, naročito raduje, jer oni su budućnost i književnog kluba, oni su budućnost i Prosvjeti. Obilježavajući 2 godine svog postojanja i rada, članovi Prosvjetinog književnog kluba su poručili da su vrata ove organizacije otvorena svima koji voli i njeguju pisanu riječ, bez obzira na godine starosti.